Izborno zakonodavstvo koje očigledno odgovara aktualnoj vlasti koju čine SNSD, SDA i HDZ se ne mijenja na način kako se to očekivalo. Prošlo je pola ove neizborne godine i apsolutno se ništa konkretno nije uradilo da se promijeni izborni zakon i unaprijedi kako bi sljedeće godine imali fer i poštene izbore, kaže predsjednik PDP-a. Nisu u stanju da okupe kvorum za održavanje sjednice interesovane radne grupe. Od 14 članova radne grupe za izmjenu izbora zakona, 11 dolazi iz vladajućih stranaka. Samo je nas troje iz opozicije i nisu u stanju da obezbede kvorum. Pokušali su u srijedu, nisu uspjeli. Pokušali su sutra, nisu uspjeli. Naredna sjednica je zakazana za srijedu, pa ćemo vidjeti kako to sve izgleda. U suštini, po poslovniku radu interesovane radne grupe, sve zavisi isključivo od ove tri političke partije, nose punu odgovornost i zato ćemo mi insistirati, ako ništa drugo, glasom našim riječima, našim prijedlozima ćemo sve učiniti da ih natjeramo da promijene izborni zakon. Borenović je istakao da PDP osuđuje i politiku zaduživanja Republike Srpske sa previsokim kamatnim stopama. On kaže da je apsurdno da se Srpska zadužila na londonskoj berzi sa kamatnom stopom većom od 5%, dok se Federacija prije nekoliko dana aukcijom trezorskih zapisa zadužila po negativnoj kamatnoj stopi od 0,002%. I onda se postavlja s pravom pitanje ko je taj kome je omogućeno da na londonskoj berzi emisijom obveznica Republike Srpske zaradi po banditskoj kamatnoj stopi skoro 150 miliona konvertibilnih maraka. To je za svaku osudu, to je pokazatelj jedne štetne ekonomske politike koje provodi vlast Republike Srpske predvođena SNSD-om koju treba zaustaviti u narednom periodu. Na sjednici predsjedništva PDP-a dogovoreni su principi sa kojima će ova partija izaći pred koalicione partnere na sljedećem sastanku opozicionih stranaka koji će biti održan 29. juna u Banja Luci. Na ovom sastanku će se definisati platforma o ključnim programskim principima zajedničkog djelovanja za izbore 2022. godine.